Dobar dan svima. Hvala što ste se odazvali na ovu presudnu konferenciju. Zajedno sa kolegicom Barbarom Antolić Vupora odlučile smo kao pripadnice nacionalnih manjina. Tu je kolegica ujedno i predstavnica slovenske manjine u Varaždinskoj županiji. Znači, odlučili smo uputiti jedan javni poziv svim pripadnicima nacionalnih manjina vezano za popis stanovništva, a posebno želim uputiti poziv albanskoj, bošnjačkoj, makedonskoj, crnogorskoj i slovenskoj manjini da se aktivno uključe i da surađuju s popisivačima i ujedno da se izjasne kao pripadnici nacionalnih manjina. Znači, da se izjasne kao pripadnik manjine koje pripadaju, jer kroz rad na terenu i kroz razgovor s ljudima ustanovila sam da većina njih radi tehničkih razloga i razloga drugih uvjerenja nisu izjašnjeni kao pripadnici nacionalnih manjina. Zašto to naglašavam? Jer kao pripadnici nacionalnih manjina prema Ustavnom zakonu imaju svoja zakonska prava koje mogu ostvariti jedno kroz izjašnjenje kao pripadnici te manjine. Također moram naglasiti da svoja prava mogu ostvariti i na državnom i na lokalnom nivou. Tijekom mog rada shvatila sam da pripadnici manjina koje ja zastupam raspršeni su po cijeloj Hrvatskoj te ne mogu ostvariti neka svoja osnovna prava. Ja bih sad dala riječ kolegici Barbari, pa poslije ako imate pitanja, odgovorit ću vam na pitanje. Hvala. Prije svega, doista kao zastupnica svih malih manjina, hvala ti na podršci što danas imam priliku kao Slovenka u Hrvatskom saboru i kao predstavnica slovenske nacionalne manjine. Mislim tako izraziti zabrinutost što kao mala manjina zapravo u popisu stanovništva u odgovoru na broj 17 uvise prava koje će pripadnici tih malih manjina zadržati. Ukoliko taj broj stanovništva, mislim građana koji se neće izjasniti onako kako osjećaju, padne ispod propisanog prava za učenje jezika manjine, prava do dostupa državnih službi, prava koje su propisane Ustavnim zakonom o pravima nacionalnih manjina, dakle i na prostore, i na udruživanje, i na kulturno djelovanje, vidjet će i drugi. Dakle, govorimo o popisu stanovništva koje definira kako će dalje taj život manjina se odvijeti. U pitanju broj 17 kada se morate napisati na crti koje ste nacionalnosti. Dakle, u tom pitanju nije potrebno navoditi nikakve dokaze, nikakve razloge zbog čega se tako osjećate. Ukoliko znamo da broj manjine, recimo slovenske nacionalne manjine prema posljednom popisu brojala je 10.517 građana koji su se izjasnili kao pripadnici slovenske manjine, taj broj zadnjih 50 godina je pao iz 50.000 na taj broj, što nije prirodno. Prirodno odlije, dakle, ljudi su se samo inicijativno odlučivali drugačije, dakle, kada su se dvije države osamostalile, konkretno slovenska manjina morala je tražiti i svoje, pripadnici morali su tražiti i svoje državljanstvo. Kada je pred pitanje državljanstva i nacionalnosti, često ljudi nisu imali osjećaj i dovoljne informacije kako je razlika između jednog i drugog. Dakle, državljanstvo mora pokazivati papirima, nacionalnost osjećaj. A kada govorimo o mješovitim brakovima, s obzirom da na stvarno ugrožen broj stojnosti svih tih manjina, apeliram na sve iz mješovitih brakova da razmisle kome sad više treba pomoći. I doista taj osjećaj ko ti je bio baka, djed, otac, majka, teta, koga imaš od predaka i čiji identitet je u ovom trenutku potrebni
zaštititi, apeliram da to bude onaj koji je malo